Dijabetes je jedna od najčešćih bolesti savremenog doba, a broj oboljelih raste nevjerovatnom brzinom. S obzirom da se prevencijom i kontrolom oboljevanja i umiranja od dijabetesa mogu smanjiti, svake godine se u okviru obilježavanja 14. novembra, Svjetskog dana borbe protiv dijabetesa, organiziraju različite aktivnosti. Glavni cilj je spriječiti dijabetes gdje god je to moguće, a gdje nije smanjiti komplikacije i povećati kvalitet života. Da bi se to postiglo, od posebnog je značaja jačanje svijesti, promicanje prevencije i poticanje kontrole. Da giću se i... I upravo ste izvršili kontrolu šećera u krvi, pa, kakva je vrijednost? Pa, opasno je. Jutro sam ja mjerio s ovim mojim aparatom, prije doručka normalno, jel, nisam jeo sinoć od 10 uveče, kako su mi preporučili doktori u Njemačkoj. Ja sam inače tamo još. Bio je 6. Kad je prije doručka, ja sam sad doručkovao i došao, evo sad je pošao. Na koliko? 11, je li tako? 11, a? Cazinsko udruženje oboljelih od dijabetesa ima 87 članova, što je u odnosu na 937 oboljelih u našoj općini zaista malo. Ipak to ne spriječava udruženje da, i pored teške materijalne situacije, priprema i organizira različite programe, kaže predsjednik Mumin Kljajić. Mi svakog ponedjeljka vadimo šećer u krvi našim članovima koji plaćaju članan redom, a to ćemo raditi i dalje. A za ostale troškove vrlo malo, zato što malo i dobivamo od opštine od sredstava da bi mogli učiniti nešto bolje. Koliko bi vam minimalno godišnje trebalo sredstava da realizirate planirane aktivnosti? Trebalo bi sigurno oko 5.000 maraka, ali opštinsko vijeće je nama odobrilo 7.000. A mi ne dobivamo momentalno još ništa. Slogan ovogodišnjeg dana borbe protiv dijabetesa je Bori se protiv dijabetesa sada. U Cazinu je obilježen skromno, besplatnim mjerenjem šećera u krvi članovima i zainteresiranim građanima, podjelom edukativnog materijala i savjetima, što je danas bio zadatak Sulje Mizića iz Cazinskog doma zdravlja. Pošto je danas svjetski dan dijabetičara, ovdje u prostoru se javilo 40, ja kažem, pacijenata, mada su to sve dijabetičari, koji se javljaju za kontrolu šećera u krvi. Znači 40 ukupan broj je do sada bilo. Jesu li uglavnom članovi ili je bilo i ovako zainteresirani građani? Bilo je i ostali građana koji su zainteresirani, koji nisu dijabetičari, jednostavno su navratili da kontrolišu šećer u krvi. Da li je bilo nekih ovako alarmantnih pokazatelja? Pa, uglavnom, jeste, bilo je šećer u krvi, kod kontrole šećera u krvi koji su visoke, recimo bila je vrijednost 15,7, bilo je 18, 19, tako, ali svim tim pacijentima dajemo savjet da se javljaju kod svog ljekara, da se vidi da li će se doza inzulina smanjivati ili povećavati. Po ko zna koji put je ponovljeno kako su prevencija i redovna kontrola od posebnog značaja, a više informacija o dijabetesu dao je primarius dr. Rasim Pandžić tokom prigodnog predavanja. Pored stručne pomoći, ovakvi susreti i razgovori uvijek su dobrodošli, kaže i Ziba Čataković. Da se što prije jave ljekaru u dom zdravlja Cazin, tamo ima i savjetovanje utorkom i četvrtkom. U 9:30 može doći kogod hoće da posluša i predavanje i da se družimo i da, eto, ali nekako to nekako u nas ima puno i koji neće ni da se prijave, neće čak i sramota da kažu da su inzulinu i tako. Relativno male promjene u stilu života, uključujući usvajanje pravilnog načina ishrane, povećanje fizičke aktivnosti i održavanje normalne tjelesne težine, znatno smanjuju rizik za nastanak dijabetesa.